Ono što mene zanima ponajviše, znači sjećate se svi kad smo razgovarali, onda smo se svi iznenadili slovenskom ulicom, jel? I postupkom policije, odnosno postupanjem policije, gdje policija nije bila sigurna treba li upasti u tom trenutku ili ne treba. U ovom slučaju bilo je nekih indicija koje su meni u najmanju ruku zanimljive, a to je dakle da je USKOK navodno razmišljao da i još jednog člana vlade spakira, ali nisu htjeli preuzeti tu odgovornost jer bi onda pala vlada. Ako je tome tako, to je skandalozno zbog toga što nema tu kalkulacije. Ili je neko kriv i postoji indicija da je kriv, ili nije kriv. Znači, taj dio je smiješan, kao što je smiješna ova izreka da bi, ne znam, državna odvjetnica trebala sad položiti račune HDZ-u, jer HDZ i HDZ-ova većina ju je izglasala na tu poziciju. Mislim, brkaju se babe i žabe u ovoj cijeloj priči. Državno odvjetništvo mora biti neovisno. Ovo im je pokazalo da možda i je, da će Bog.